Poslali su nam upozorenje o utakmici sa Nizozemskom pred par dana, tako da sigurno će pred svojom publikom i svojoj dvorani htjeti se pokazati u najboljem svjetlu, upisati bodove. Naravno, na nama je da budemo što bolji, da odigramo utakmicu kakvu smo odigrali protiv Grčke i evo, vratimo se doma sa željena dva boda. Dakle, što smo rekli, znači danas imamo jedan trening, ostatak dana slobodan, aklimatizacija na Belgiju i na uvjete. Također pripremamo se i taj dio što ide, znači video analiza protivnika i sve. Vidjeli smo po rezultatu sa Nizozemskom da Nizozemci koji su jedna jako dobra ekipa, pobjedili su ih jedan razlike u Nizozemskoj, što znači već da će biti ozbiljan protivnik i još tu na njihovom terenu, tako da posebno svi znamo danas kako sport funkcionira, svaku utakmicu ako ne uđeš puni može biti problema. Ja se nadam da će sutra sve biti u redu i da ćemo mi to pobijediti i sa pozitivnim tonom se oprostiti od reprezentacije da bi nas čekalo, znači, lijepo u svjetsko prvenstvo. Pa je, evo, atmosfera je odlična, dobro smo se spremili, izanalizirali i mislim da ćemo sutra biti spremni i pravi protiv Belgije.